Hvala lijepa predsjedavajući, poštovana povjerenice. Prije svega hvala na ogromnom trudu koji ste uložili u proteklom mandatu, a svima nam je jasno kako bismo postigli zacrtane ciljeve za 2030. odnosno 2050. godinu moramo godišnje ulagati otprilike 390 milijardi eura u energetske sustave, tehnologije, čiste energije i infrastrukture mreža. Želim navesti dobar primjer moje zemlje iz koje dolazim, Hrvatske, koja je dala značajan doprinos tim naporima, posebice kroz ulaganje u plinsku infrastrukturu i kapacitete novog LNG terminala. Poboljšanje Europske energetske unije ili energetske neovisnosti jedan je od preduvjeta i ekonomskog suvereniteta, stoga je važno fokusirati se i na nekoliko ključnih aspekata. Diversifikacija, nastaviti povećanje energetske učinkovitosti, bolje povezivanje i integraciju europskih energetskih mreža, razvoj infrastrukture za skladištenje energije, decentralizacija. Naravno da moramo nastaviti sa dekarbonizacijom i poticanjem prelaza na zelenu energiju, međutim želim jasno podcrtati da ne smijemo zanemariti potencijale nuklearne energije. Ulagati moramo u istraživanje naprednih tehnologija za čistu energiju, a treba nam i takozvana energetska solidarnost i suradnja među državama članicama u slučaju krize, a njih je nažalost bilo mnogo. U kontekstu konkurentnosti industrije važan nam je i predvidiv regulatorni okvir i politika kao ključ za stabilno i predvidivo energetsko tržište. Poboljšanje energetske unije kroz ove mjere osigurat će stabilniju, čišću i otporniju opskrbu energijom u Europi te doprinijeti zacijelo dugoročnoj održivosti i energetskoj sigurnosti. Sve to u interesu naših građana i naravno konkurentnog gospodarstva. Hvala vam lijepa.